To je čovjek kojeg sam na neki način ja imenovao na to mjesto 2015. godine, odnosno na prijedlog Ante Kotromanovića, za kojeg vjerujem da nije prošao nikad kroz žuto svjetlo na križanju, da nije se švercao u tramvaju, ali pod njegovom kapom su se događale kontinuirane nepravilnosti i stvari s kojima će se dobiti. Dakle, ne radi se o osobnoj odgovornosti, ali se radi o zapovjednoj odgovornosti i o slučajevima koji su se ponavljali. To je trebalo iskorijeniti, s obzirom da se to nije dogodilo, da je izvješće, toliko mogu reći, porazno, nemam izgleda. Što se tiče suglasja s premijerom, koliko očekujete da će... To je njegova stvar. Dakle, ne možemo to samostalno raditi. Inače, tu se sad otvara i pitanje svrsishodnosti i uopće posla koji Vojna sigurnosna agencija radi u usporedbi sa sigurnosno-obavještajnom agencijom. I to je jedna jako ozbiljna tema o kojoj treba još ozbiljnije razgovarati. Ali kažem, ovaj način na koji funkcionira VSOA, to sam gledao kao premijer, pa onda i kao predsjednik države, predsjednik vlade i vrhovni zapovjednik, to nije dobro, to je besmisleno. Dakle, toj organizaciji i tom obavještajno-sigurnosnom segmentu treba dati jedan novi sadržaj i jednu novu hijerarhiju. Ovo nije dobro.